Uvaženi gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je u obraćanju u Kosovskoj Mitrovici da je njegova obaveza da kaže da će Srbija i u dobru i u zlu uvijek biti u svoj narod na Kosovu i Metohiji. Još nemamo nikakav nacrt rješenja, niti smo blizu njega. Ne znam koliko će Srbija da me sluša, ali da ćutim ne mogu i ne smijem, ali još manje smijem da se pravim nevješti lud. Narod mi je pružio povjerenje, a mandat mi je ono što je propisao i vladika Nikolaj. Ako treba da branim sebe, ima da ćutim. Ako treba da branim istinu, ima da govorim, istakao je Vučić. Predsjednik Nove Srpske demokratije i član predsjedništva Demokratskog fronta Andrija Mandić osudio je potez kosovske policije da predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću zabrani da posjeti selo Banje. Upravo ove blokade puteva i barikade istovjetne su sa onim što se nedavno desilo u Crnoj Gori kada su albanski ekstremisti u mjestu Svačko, Dulcinja napali mitropolita Amfilohija, sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve i vjerni narod i pokušali da spriječe održavanje liturgije, rekao je Mandić. Srpski šef diplomatije Ivica Dačić smatra da je posjeta Aleksandra Vučića Kosmetu ostvarila cilj. Srbija je cijelom svijetu pokazala da želi kompromis. Tu nema dileme da to nije spontano okupljanje, da je to okupljanje koje je uslijedilo kao reakcija na veoma dobre poruke i komentare u međunarodnoj zajednici i jučerašnji govor Vučića, jer nije rekao ni jednu ružnu riječ, ističe Dačić. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović reagovao je na izjavu predsjednika Kosovske skupštine Kadrija Veselija. Pitam Veselija da li ima problem sa sluhom ili mu je možda prevodilac bio loš ili o čemu se radi, s obzirom na to da ne postoji ni jedna jedina rečenica koju je Vučić izgovorio na Gazivodama ili negdje drugdje na Kosovu i Metohiji koja može da se ocijeni kao ratna retorika, rekao je Stefanović. Američki predsjednik Donald Trump ocijenio je da je Sjeverna Koreja poslala veliku i veoma pozitivnu poruku time što nije pokazala ni jednu od svojih interkontinentalnih balističkih raketa na vojnoj paradi održanoj povodom 70. godišnjice od svog osnivanja. Novak Đoković je savladao Argentinca Juana Martina del Potra 3:0 u finalu US Opena i po treći put osvojio prestižnu titulu. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano, a na sjeveru promjenjivo oblačno u popodnevnim satima sa dužim sunčanim intervalima. Vjetar mjestimično umjeren do pojačan, na udare ponegdje i jak sjevernih smjerova. Najviša dnevna temperatura vazduha do 33 stepena. Uvaženi gledaoci, opširne informacije možete naći na našem internet portalu srpskenovine.cg.com. Prijetno!